Općina Križ smjestila se na istoku Zagrebačke županije i prostire se na 118 km2, te broj nešto manje od 7000 stanovnika. U svom sastavu ima 16 naselja, od kojih je najveće administrativno središte Križ. Naša misija je pružanje visokih standarda usluga lokalne samouprave, zadovoljstvo naših građana, unapređenje gospodarstva i cijele zajednice. Projekata i potreba je jako puno, zato sve svoje resurse usmjeravamo upravo u njihovu realizaciju i to uz potporu sredstava EU fondova, Republike Hrvatske i Zagrebačke županije. Kada govorimo o projektima koje realiziramo uz pomoć EU fondova, ponosni smo što smo kroz natječaj Laga Moslavine, a vezano uz program ruralnog razvoja Republike Hrvatske, osigurali 90% prihvatljivih troškova za investiciju vrijednu 320.000 kuna, odnosno izgradnja prodajnog platoa tržnice na malo s prometnom infrastrukturom u centru Križa, gdje danas imamo priliku našim proizvođačima, OPG-ovima, osigurati mjesto za plasman svojih proizvoda, kojeg smo osnažili online ponudom kratkog opskrbnog lanca proizvoda pod nazivom e-Špajza. Više od 25.000 eura ostvareno je za projekt ugradnje Wi-Fi pristupnih točaka. Ukupno je ugrađeno 16 pristupnih točaka na 12 lokacija u općini. Kroz EU program Wi-Fi for EU ostvarena je potpora u iznosu 15.000 eura, a županijska potpora kroz projekt Wi-Fi for Smart Green Ring iznosila je 10.000 eura. Najveća potpora do sada ostvarena iz sredstava EU i to natječaja za operaciju 741 programa ruralnog razvoja je gotovo 6 milijuna kuna za izgradnju novog dječjeg vrtića na području općine Križ. Uz projekte za djecu i mlade vodimo brigu i o našim starijim sugrađanima. U tijeku je EU projekt Zaželi, radi, pomaži, kroz kojeg su na 2 godine na području naše općine zaposlene 4 žene koje brinu o ukupno 27 korisnika, osoba treće životne dobi. Riječ je o projektu koji je sa oko 3 milijuna kuna, odnosno 100%, sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda. Nositelj projekta je grad Ivanić-Grad, a partneri općina Križ i Kloštar Ivanić, te Centar za socijalnu skrb Ivanić-Grad, te Hrvatski zavod za zapošljavanje. Svrha projekta je pomoći ženama koje su u nepovoljnom položaju na tržištu rada i poboljšanje kvalitete života starijih osoba. U cilju da svim našim sugrađanima osiguramo zdravo okruženje za sport i rekreaciju, u proteklom je periodu mnogo ulagano u najveći sportski kompleks na području općine. Nakon umjetne trave i tribina, ugrađena je trajna sportska podloga na asfaltno igralište u sportskom parku, te su postavljeni novi golovi. Za ovaj je projekt općina Križ izdvojila preko 320.000 kuna, a od Zagrebačke županije ostvarena je potpora u iznosu od 150.000 kuna. Projekt uređenja sportskog parka u Križu nastavljen je investicijom u vrijednosti 260.000 kuna, kojom je obnovljena fasada te krov objekta na sportskom parku. Uređen je i dio unutarnjih prostorija gdje se smjestila zajednica sportskih udruga općine Križ, te je izmijenjen dio vanjske stolarije. Plan je u tom objektu opremiti i modernu teretanu. Svake godine općina Križ nastoji što više ulagati u asfaltiranje cesta, što nije ni jednostavno ni jeftino, uzme li se u obzir činjenica da je na području općine Križ 45 km županijskih i 100 km nerazvrstanih cesta. U proteklom je periodu nakon više od 70 godina asfaltirano 2 km županijske ceste kroz naselje Širinec. Vrijednost spomenutih radova je preko 600.000 kuna, a općina Križ izdvojila je 45% vrijednosti investicije, dok je ostatak financirala Zagrebačka županija. U istom periodu izdvojeno je i 300.000 kuna za asfaltiranje kilometar duge dotrajale nerazvrstane ceste u naselju Širinec. 2019. godine započeli smo uređenje 3,5 km staklene ulice u Bunjanima. Završene su 2 od 3 faze radova koji ukupno iznose oko 1,7 milijuna kuna, a za prve 2 faze ove investicije općina Križ ostvarila je pola milijuna kuna sufinanciranja od strane Zagrebačke županije. Izvršeni su radovi asfaltiranja u 2 sloja, te su uređene bankine, te slijedi 3. posljednja faza uređenja te ulice. Osim obnove cesta, općina Križ nastavlja i sa sustavnim uređenjem društvenih domova na svom području. Gotovo 100.000 kuna uloženo je u obnovu društvenog doma u Razljevu. Nakon što je uređen prilaz vatrogasnom spremištu te postavljena nova stolarija, završena je i fasada s toplinskom izolacijom na pročelju društvenog doma. Završeni su i radovi na uređenju stropa sale društvenog doma u naselju Konšćani. Postavljen je novi strop, nova LED rasvjeta, ugrađena je Wi-Fi pristupna točka te nadstrešnica ispred ulaza u dom.
Vrijednost radova je oko 55.000 kuna, a u protekle 4 godine u ovaj društveni dom uloženo oko 170.000 kuna. Napravljen je i novi strop u društvenom domu u Johovcu, a uskoro slijede i radovi na uređenju kuhinje i hodnika u društvenom domu Okešinec te uređenje sanitarnog čvora u društvenom domu Novoselec. U protekle 3 godine općina Križ izgradila je 4 nova dječja igrališta, od kojih su 2 izgrađena ove godine. Nakon Gornjeg Prnjarovca i Novoselca, dječje igralište vrijedno 70.000 kuna dobilo je i naselje Rečica Kriška, a u parku u Križu u svibnju je ove godine napravljeno do sada najveće dječje igralište u općini Križ. Izgradnja dječjeg igrališta u Križu stajala je 115.000 kuna, a INA Industrija nafte projekt je sufinancirala sa 51.000 kuna. Najveća i najizazovnija investicija koja je u tijeku u općini Križ je izgradnja novog dječjeg vrtića vrijednog oko 12 milijuna kuna. Općina Križ za ovaj je projekt osigurala gotovo 6 milijuna kuna sredstava iz programa ruralnog razvoja. Također, za spomenutu je investiciju osigurano i 1,5 milijuna kuna Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Najveća je to kapitalna investicija općine Križ u proteklih 10 godina, započeta 2018. godine, no uslijedili su problemi u tijeku izvođenja radova koji danas s novim izvođačem kreću u punom zamahu, te bi radovi trebali biti privedeni kraju u prvoj polovici 2021. godine. Također su u tijeku i radovi vezani uz realizaciju projekta Regionalni vodoopskrbni sustav Zagrebačke županije Zagreb Istok. Vrijednost radova na području općine Križ, općine Kloštar Ivanić i grada Ivanić-Grada je preko 100 milijuna kuna. Naručitelj radova je Vodoopskrba i odvodnja Zagrebačke županije d.o.o., a projekt sufinancira Europska unija iz kohezijskog fonda. U sklopu spomenutog projekta izvode se i besplatni kućni priključci na vodovodnu mrežu. Pri kraju su radovi proširenja i asfaltiranja ulice Hrvatske mladeži u Novoselcu. Za taj je projekt, vrijedan gotovo pola milijuna kuna, općina Križ ostvarila sufinanciranje Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja u iznosu od 95.000 kuna. U tijeku je i 200.000 kuna vrijedan projekt izgradnje nadstrešnica kod objekta Mrtvačnice na centralnom groblju u Križu. Riječ je o 2 montažna objekta koja će pružiti zaštitu od vremenskih prilika. Općina Križ ulaže i značajna sredstva u obnovu najznačajnijeg sakralnog objekta u Križu, župne crkve Uzvišenja Svetog Križa. Ove je godine izdvojeno 150.000 kuna za pomoć u djelovanju župnog Karitasa i za pomoć u financiranju radova obnove pročelja župne crkve koji se provode i uz financijsku potporu te nadzor Ministarstva kulture. A Ministarstvo kulture dalo je suglasnost i na radove rekonstrukcije stepenica u parku u Križu, koje se nalaze unutar kulturno-povijesne cjeline koja obuhvaća centar Križa. Radovi vrijedni ukupno 237.000 kuna obuhvaćaju obnovu starih stepenica te ugradnju LED rasvjete. Uređenje parka nastavlja se i postavom nove parkovne opreme, odnosno klupa i koševa za smeće. Planiranih projekata nikad ne nedostaje, tako je u izradi troškovnik, te se u budućnosti planira i uređenje parka u naselju Novoselec. Nastavlja se i s asfaltiranjem. Općina Križ nedavno je ostvarila sufinanciranje Zagrebačke županije u iznosu 250.000 kuna i to za projekte uređenja županijske ceste Novoselec-Konšćani i uređenje 3. faze nerazvrstane ceste Staklene ulice u Bunjanima. Općinu Križ ti će projekti stajati gotovo 1 milijun kuna. Napravljen je i troškovnik uređenja preko 2 km duge Selske ulice u Novoselcu, a ove godine u planu je asfaltirati 750 metara te ulice i to od skretanja za Konšćane do Školske ulice, što će stajati oko 180.000 kuna. Nakon što se izgradi novi dječji vrtić i djeca više neće pohađati stari objekt dječjeg vrtića u Križu, tu je plan urediti novu modernu knjižnicu i čitaonicu, svojevrstan centar kulture u kojem će svoj novi dom pronaći i neke općinske udruge. Za mlade se planira izraditi multimedijalni centar u podrumskom dijelu zgrade društvenog doma u Križu, gdje su trenutno u tijeku radovi obnove i prilagodbe sanitarnog čvora osobama s invaliditetom. Sredstva za ove radove dobivena su kroz natječaj Ministarstva hrvatskih branitelja u iznosu 80.000 kuna, a vrijednost radova je 165.000 kuna. Svi projekti koje provodi općina Križ vođeni su željom da osiguramo privlačno okruženje za život mladih obitelji, gospodarsko područje čiji se razvoj temelji na društvu znanja, kulturnoj i prirodnoj baštini. S tom vizijom vodimo se i planirajući izgradnju niskoenergetskog naselja u Novoselcu, u kojem bi mladi uz povoljne uvjete mogli pronaći svoj dom.
A kako bi im pomogli u pronalasku radnih mjesta, trudimo se podržati i osigurati povoljnu klimu za sve one koji žele pokrenuti ili razvijati svoj posao u općini Križ. Jedna od njih je i tvrtka Japa d.o.o. koja u Križu kreće s proizvodnim pogonom za dizajn i proizvodnju namještaja i kuhinja po mjeri. Drvna industrija Novoselec planira izgradnju kogeneracijskog postrojenja radi unapređenja proizvodnje i zaštite okoliša. Svake godine svoj proizvodni i prodajni pogon za sjemensku proizvodnju unapređuje i tvrtka Agromais d.o.o. koja se smjestila u poduzetničkoj zoni Križ 1. Izgradnjom nove hale u Novoselcu s novim investicijskim programom vezanim uz plinsku i naftnu industriju krenula je i tvrtka Feromihin. Provedbom projekta u ovoj tvrtki očekuju povećanje prihoda, zapošljavanje novih zaposlenika te povećanje konkurentnosti poduzeća na globalnom tržištu. Značajno za razvoj općine Križ je povoljan geoprometni položaj, blizina Zagreba, poduzetnička zona uz čvor Križ, ali i susretljivost lokalne vlasti, a sve su to čimbenici koje je prepoznala tvrtka Lidl, koja u poduzetničkoj zoni općine Križ ima namjeru izgraditi logističko-distributivni centar skladište roba, što je ujedno i najveća gospodarska investicija u novijoj povijesti općine Križ i Zagrebačke županije. Ovakvom pozitivnom pričom i vizijom ostajemo optimistični u nastojanjima da općina Križ bude privlačna i ugodna za rad i život, te prepoznatljiva unutar Zagrebačke županije.